tih tih klinaca. U radu vam pomažu i vaši pomoćnici. Dakle, da. To je prvi pomoćnik gospodin Rosan, da je. tu je gospodin da nekog, Budimir. Da nekog ne zaboravimo, da. Gospodin Budimir, gospodin Zorić, on je za fizičku kondiciju. Ante Jurić s njim. Da, Ante Jurić, Noće, Jurić s njim. E, Goran Grujica kao team menadžer. menadžer tako je, samo da nekog ne zaboravim. Možemo predstaviti, samo nekog koja je ulaga svakoga od njih u tom da, stožeru. Da. A, dobro, Kako ste došli do suradnje da, s njima, ne. Da. Pa e, kažem, možemo od gospodina Rosan... Može, može. Prije nego što to kažem, ako sam s tim izuzetno uh, sretan, da li je ponosan teška riječ ili ono jaka riječ, možda je, ali nemam razloga da ne kažem, znači to je stožer backup. Uh, kao da sam skuplja neko svoje iskustvo i kada sam ovdje radio, to ljudi ovdje onako, je volio da znaju, općenito ljudi, ne? Znači, sad smo još došli nekog nivoa, mi kao treneri ili ja kao osnovno sad, imam koliko godina, imam, da je, si gradi čovjek svoj stožer. Da si čovjek gradi svoj stožer i da s njim radi koji i onda ostaje možda dan sutra, ja mislim da ostaje tako. Tako sam i ja pokušao se vodi tim, tim stvarima. I toga je, tu je ovoga, Goran prvi moj suradnik. Vrlo ono zajednički mi to radimo i pokušavam da to stvarno... Mislim da je vrlo talentiran trener. Znači on se ne, on se, ne znam, možda naljutiti na kako mi kaže da je analitičar. Znači on je trener, vrlo talentiran i mislim da da će on sutra on sigurno ovoga, dobro, dobro prosperirati i biti u ovom poslu mi to stvarno dugo znamo on je s fakultetom kine, iz kineziologije dinamu, ali kao isto... vanjski suradnik mi smo kao vanjski, da, suradni, vanjski znači povukli, s, i... povukli ono iz kineziologije poznali se preko nekakvih sprijatelja ja sam tu odmah zapazio njegovu onako baš um, vrlo je onako, metod, onako metodičan i onako vrlo on to dobro složi i može to onako sažeti u ono što treba ja bio s nama i u Saudijskoj, da. I onako baš, kažem, mislim da je on, ono, ja volim mlade ljude, onako kvalitetne i tu baš onako, e, mislim da mogu procijeniti kvali, kvalitetne ljude koji su talent. u vašem stožu više analitičar ili trener? Ne, ne trener. trener. Ljudi će se na mene ne, nešto drugo kaže. Pozdravljam ga. Da alego. dalje e, onda bude e, bude on trener je juniora tako je on pa je, tu, je znači domaći o, o, skadar i talentiran ambiciozan mislim da i mislim da ono mislim da on, on želi raditi radi posao zadužen je za prekide više kroz ovu naravno sve ostalo mislim da je radi dobre defensive stvari na koje kroz razgovore onako uvijek zapaža i tako dalje moram spomenuti znači tenar avatara, to, to je da, to niste niste kad se nabrali znači Ivica Roguljić mislim to je ako zbog čega eto, ću nositi možda i odavde iskustvo, to što sam upoznao rogu, kako mi kažemo, popularnog rogu. Jel? Znači, to je, što se tiče kvalitete, metodičnosti i znači, posla, mislim, on je mentor tu, koliko ja znam i radi na akademiji, i tu je mentor većini tu trenera i ovo, čovječnost i tako dalje, znači, to je, sigurno jedna, jedna kažem sretan sam što sam ga upoznao i što u principu i sve ove stvari i kako radi i kako kad njega napreduju i ratari mislim da je to jako dobro i mislim da općenito trenerska garnitura i ta opće kako je složena u Hajduku, mislim da je to jako dobro. Tu spominjem i, i Zlatka Runju, jako, veliko, jako kvaliteta i Darko Franić i, i Stipe Radovančić i ta nekog nezaborjeni sad Beba kako Bebić. Tako da nekog ću zaboraviti pa da se da ne nabrajam dalje. Uh, Imali ste slobodu tu dosta u izboru stožera? Onda pa i sto... to, to, to zahvaljujući i zahvaljujem, naravno, direktoru koji je to da ste ipak nekakve svoje ljude. Znači, tu je došao Ivan Zorić. Ivan Zorić, on je bio igrač futsal Dinama ne Je, je. On je, je za fizičku kondiciju. Je, ali on je za cijelu Akademiju Lekim. koordinator, znači cijele Akademije. i Isto što govorim, što sam rekao i za gospodina Rogulića, tako govorim i za, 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 za Ivana. Znači, to je sigurno jedna velika i dodana vrijednost Hajduku. Znači, to kako on uopće uh, funkcionira, kako komunicira, kako uopće radi, mislim, jako sam, jako sam sretan, kažem zadovoljan, mislim da to je to stvarno vaš, baš dodana vrijednost za Hajduk. Tu je Ante Jurić s njim, koji je onako više za, ove, za analitika, analitika ovih, uh, kako se zove, za GPS-ove i ovo... Ka, da, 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 da. I to, i, isto, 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 isto tako kondicijski trener sa kinezijologije, sa fakulteta u Splitu, domaći ovoga, dečko koji isto mislim da je kvalitetan kadar, vrlo karakteran i onako mislim da su oni dobar spoj. Uh, gospodin, ti menadžer Grujica, njega, Grujica. To, Grujica, mislim... To zanimljiva sam... je njegova priča pr, u prvu sezonu kad ste ovaj, krenuli su u drugoj ligi, tražili ste jednog iskusnog igrača, ja. izbor je pao na Gorana, ja. Ali na pol sezoni ste se nekako razišli. On je sam rekao možda da se nije toliko dobro uklopio, nije, da, da, nije toliko dobro ostvario tu svoju ulogu i vratio se u Solin. E, nije baš tako. Dobro, tako je predstavljeno. Da, sve ok. Se, okay, se, okay. Da, da, mi smo onako, kažem, uh, kako što smo krenuli sa drugom ligom, onda onako meni odmah prva, prva ideja je bila onako ono klik, ono ideja je bila uh, kako ćemo mi u drugoj ligi sa, sa klincima i ovo treba nam jedan iskusnik koji će ipak taj dio malo po, po tu. i Onda smo to tražili kroz cijelo ljeto i onda smo došli do Gorana onako pred kraj čak, mislim prijelaznog roka, onako kraj već je bilo ono i on je do, nama došao. A onako, on kad sam razgovarao sa Sašom, koji je onda, tada nama bio tada nama bio kao team menadžer, odnosno kao pomoćnik sportskog direktora. Onda smo uvijek došli, njemu je uvijek njemu bilo njegova prva, bila misla, kaže Six, on je diplomirani pravnik, kad smo govorili o igraču. Da. On je čovjek koji onako je baš ono karakteran, onako stojički, onako stabilan i tako da. To smo govorili o igraču kad smo ga uzimali. I mi smo to s njim dobili, bez obzira, ono i taj prvu polusezonu je on nama jako puno pomogao i tjeli, nogomet je jedna, ono, ljudi uvijek gledaju to, kaže opet usko. Znači, on, imaš nekoga, on, on, je nama bio lider u slačionici, oni njega su poštivali. On ni, ničim nije odavao da on ima 30 godina, a ovi ovaj drugi imaju 18, 19, 20. Znači, to je jedna velika kvaliteta. I onda je došla polusezona gdje je on imao e, problema u obitelji sa zdravljem oca i jednostavno je zamolio me i da da ne vidi više sebe da može toliko biti unutra. On stvarno, znači on nije propuštao nijedan trening, on je ono, praktički, on je ne znam, on ja je došli dan je bilo na utakmice, kaže da nikad u životu nije toliko pretrčao. Znači on, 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 je, on je po meni raz, se razvijao u 30. godini, u prvoj polusezoni, igrao nekakav nogomet drugačiji. I e, onda bi on zamolio da u polusezoni da jednostavno ne, ne vidi se i da bi želio ipak pro, malo biti više sa, sa ocem, bolestnim ocem i ja sam naravno rekao da apsolutno nema problema, ali mi je, ali mi je ono. Ostalo, ostalo mi je ta moja nekakva procjena ili kako bih rekao nisam ja sam, nego to je procjena svih nas kvaliteta, kvaliteta osobe. I onda kada smo došli do tih stvari da nama treba tim menadžer koji u biti je upućen unutra, koji u biti je upućen u problematiku B tima, je koji ko je, ko tim je bio menadžera. dio toga i ovo, Tako dalje, tako da smo došli do, do njega i, i sada mogu reći nakon polu sezone da, da, da sam baš ono, ja osobno, ali govorim, znam, neću da govorim osobno, nego govorim mi, svi znači da je to pun pogoda. A ljudi nisu baš načisto, koja točno možda njegova Pa sve oko ekipe, sva, sva, sva zaduženja, sva problematika, i sad je on čak i komunikacijski kanal između a i b kad treba Koordinator. <laughs> okay. ono jako je tu puno zaduženih ljudi to ne zna jako je to puno zaduženja ide pri utakmice mora sa sucima mora ovako mora ovo sve, sve to to i to a kažem a on je želio u principu ostati u sportu ima kvalifikaciju ima iskustvo operativu što je najbitnije i tu je zapravo pozna, pozna sve ove stvari, mislim, mislim da je pun pogleda. Da ne zaboravimo fizioterapeute. E, priča, kad sam fizioterapeuta, okay. priča je bila da ste željeli e, ovo ljeto priključiti neke još fizioterapeute, da to nije na kraju prošlo. Sad ne znam. A, bio je još jedan vrlo kvalitetan kadar. Bio je nešto u klubu, pa na kraju na kraju morao ići e, To je bio Igor Latković. Da. Znači još jedna dodana vrijednost. Znači to je ono, znači ja sam pokuš pokušavam razmišljati na način samo u suštini u, u, u na kraju to je samo za Hajduka. Znači apsolutno da nema nikakve veze nitko ništa kako. Znači to je čovjek koji je ne znam radio u Motus Melioru sa, i, sa, sa Zorićem. Da. I njih dva su prsti prst I kad smo mi razgovarali za pojačanje, kroz ovo znači a to su znači to su povrede, to su prevencije, to su sve ove stvari koje sta, stabilizacije sve, sve ove stvari za igrača znači da igrač bude zdrav. Znači ima tu kvaliteta i u našem kadru, znači ne kažem ne, samo ti dodanu vrijednost Znači dodano znanje, da se, svi, da se svi uz njih, da se svi još više obučavaju i još više ovoga osposobljavaju. I da dan sutra tako to, nekom će to ostati, neko će ostati ovdje, mi ćemo kažemo, opet dan sutra ići. Ali nekako tu nekakva komunikacija ili dolazak, način dolaska nije dobro, onda su neki ljudi sjeli na to, na kraju je Igor morao ići i to mi je jako žao nekakav čak i mali porazi, možda je to možda je čak i najnegativniji ovoga dio ovog ovaj čovjeka sad kad malo razgovaram. Znači imamo fizioterapeuti koji nam osjeća, znači to su nam uh, Tomislav đeko, super lik, profesionalac, uh, Bogdan Končar također i Maser Jure Jakoliš. I na, mislim, na kraju, naravno, Baki uh, Balić, legenda, znači oružar koji je ono stvarno naša ono nekakva slika i, i imamo snimatelja jednog koji ovoga, praktički sad radi kao volonter sa fakulteta. Onako mi onako dosta stršimo dosta ljudi vole Kada dođe, onda mi nak, nek nekakve naše, nekakve naše onako, kave su, dosta ljudi to vole onako. Tu se priča, ono, to su bolje nego sastanci što smo mi vodili u Dinamu, ne znam, iz Zagreba. To se uvijek nađe nekakve, nekakve, stvari i uvijek je to dobro i tako da i ja on sad s nama i pokušavamo, evo, već sad danas već pričamo o nekakvim stvarima da poboljšamo uh, kako ćemo uh, ovoga, raditi bolje individualne sastanke, da kako ćemo bolje programe za rezanje individualne, evo to je uvijek, to, uvijek, kako uvijek nešto. Kako zadovoljni uvjetima u Hajduku i, <kuh> pardon, i kad biste imali priliku da se ne ide možda još i da, da dobijete, recimo imate jednu stvar da, da iskoristite, da, mogu bila, da, sad nešto da možete još... birati, gdje biste pojačali, možda u tom stožeru na, ko, na kojem dijelu? Da, kažem, osobno mi je žao ovo, što je bilo sigurno, to mi je, to mi je žao. Ali kažem, što se tiče uvjeta, sam zadovoljen. Ono. Znači, radimo stvarno u miru. Imamo, imamo jako, kažem, jako je dobra vibra u klubu. Znači, kogod nekako imamo osjećaj da je relacija na van, da je relacija ono nekako, uvijek je nekako kao taracenje. To mi je jedna obiljena riječ ovdje. To sam uvijek zapamtila. Taracenje, to mi je obiljena riječ. To mi je ono, to mi se izveze. Ali je na van da je atmosfera onako, ono da nije dobro. A međutim, mislim da u klubu, ono, da sam to, to smo rekli, da, ono, da to treba naglasiti, ono, da treba reći. Znači, od gospođa u Vešeraju, od kuhinje, od ovako, znači to je sve ok, stvarno imamo, imamo sve stvari, za, sve, sve, sve da možemo raditi u miru, u miru Božijem i, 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 da se oni razvijaju. I, onako, i mislim da je to, da je to jedino normalno. I da tako, samo tako Hajduk može ići dalje. Znači, da se bude nekakva kohezija, uvijek je to, uvijek je to, da ne vuče to floskula, svi pričaju o tome tako. A ono, kohezija, samo treba, ali mislim da je to jedini normalan način. Znači, da ono, nekako probaju svi biti pozitivni i kažem stvarno što se tiče ljudi i ono, kako nas oni prihvaćaju. Mene osobno, pričam, pričam sad u svojim, ako ne govorim, stvarno su nas prihvatili. Mene osobno nemam nikakvih problema ovdje dvije godine.